Slab odziv predstavnika mjesnih zajednica obilježio je posljednju u nizu javnih rasprava o nacrtu rebalansa budžeta grada za ovu godinu. Tek nekoliko predstavnika savjeta mjesnih zajednica odazvalo se pozivu na javnu raspravu. Mjesne zajednice imaju svoj posebno značaj na seoskom području i njihove su primjedbe uglavnom odnose na infrastrukturu. Znate, infrastruktura u selima je uvijek upitna, od kako je, što bi se reklo, i svijeta i vijeka. I uglavnom se to tu oni stavljaju primjedbu i onda resorno odjeljenje to naravno približi ili uvaži ili ne uvaži, ba ne baš da uvaži u velikoj mjeri, ali uvaži. Božić je istakao da su smanjenja u manjem iznosu i izrazio očekivanje da se neće odraziti na funkcionisanje mjesnih zajednica. U nekom neznatnom procentu. Mislim da neće biti značajnog smanjenja, kao i obično, kao i svake godine. Eventualne primjedbe na sredstva koja su predviđena nacrtom rebalansa korisnici će moći dostaviti resornom odjeljenju do 11. maja.